Nježno plove u tu noć, tu beskonačnu noć što nikad neće proći. I čitav grad na ljuljački se njiše sad i mjesec žut sa nama srebrem piše svoj put. Jer noćas ljubav naša sva u moru zvijezda sja. Ovom ljetu se veselim zato što će u lipnju biti svadba, Marinova i moja. Sklopit ćemo sakrament ženidbe. Brak je za mene najodgovornija stvar u životu i pronalazak mira u sreći drugog. Jer tvoje oči noćas gore vatrom svom. Sad smo u ovoj nekoj fazi finalnih priprema i vježbamo svatovske pjesme. Doći će naše mame, tate, braća, sestre, njihova mala dječica, a naravno jako bismo voljeli da dođete i vi. Svatove smo zamišljali u prostoru koji je na otvorenom, povezan s prirodom, tako da nas i okupljanje i svadbena večera očekuju u Lake House-u u Đakovu. U 18:30 je misa i vjenčanje u Đakovačkoj katedrali. A nadam se da neću imati tremu kad ćemo hodat Marin i ja skupa prema oltaru. A onda se opet svi vraćamo u Lake House gdje će biti svečana večera i naravno puno plesa i zabave. Ta ulica Kodlan i mjesečine plan i ti. Ja čekam vidjeti sva ta poznata lica iz različitih faza života, od moje rodbine, Anine rodbine, mojih prijatelja, Aninih prijatelja. U suštini to su sad sve naši zajednički prijatelji, zajednička rodbina. Volim tambure, da, mada nikad nisam zamišljala da će mi tamburaši svirati na svadbi, ali kad se udeš za Slavonca, onda puno toga postane slavonsko. Vi ste sad moja rodbina. Jer noća se vrti oko. Stvarno je lijepo biti zaručnik, i to Anin zaručnik, ali ipak mislim da je prava stvar kad staviš prsten. Za mene je brak put do raja. Da ti upoznaš Anu, pa i ti bi se htio što prije oženiti. Može doći.